Umjetnik i karikaturist Đoko Ninković 2007. godine u svojoj rubrici u dnevnim novinama svakodnevno je bilježio događaje i kroz umjetnost karikature reagovao na ono što se događa u Sarajevu i festivala Sarajevske zime. Više od 40 tih radova vrhunskog BH karikaturiste izloženo je u galeriji MAK. To je u stvari jedno otkriće Sarajeva na drugi način, iznutra. I to može raditi samo neko koji je izuzetan umjetnik, koji ima sjajan osjećaj za vrijeme u kojem živi i koji prepoznaje stvari koje ljudi dok u vrevi i traganju za svakodnevnicom ne mogu uvijek vidjeti dobro. U godinama kada je intenzivno stvarao, Ninković je umijećem karikaturiste bilježio društvene pojave i događaje nerijetko relevantno i danas. Komparacija je često vidljiva u socijalnim temama i značajnim detaljima sadašnjeg života. Ovi radovi koji imaju zaista veliku likovnu vrijednost pokazuju naš život i kad se okrenemo iza sebe posljednja, na primjer, dva desetljeća, primjećujemo da je naš život nadišao svu umjetnost karikature. Ljudi koji žive u Sarajevu, dobro je bilo da vide ovu izložbu ponovo, da se podsjete na to kako je u februaru martu 2007. jedan briljantan umjetnik registrovao naše životne trenutke. Novootvorena izložba je prva priča kojom iduće sedmice počinje obilježavanje 60. godišnjice Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine.